Ali, ta godina više je meni donijela puno dobra. Donijela mi je u moj dom jednu osobu bez koje se ovo sve skupa i pored svih tih ljudi koje sam napomenula ne bi moglo realizirati. Morat ću je spomenuti imenom i prezimenom jer ona to uistinu zaslužuje, gospođa Vedrana Spadoni.